Prije 5 godina sa radom je počeo Fond solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu. Od tada do danas odobreno je ukupno 826 rješenja za 504 djece, za što je izdvojeno oko 20 miliona maraka. I to je naša današnja tema. Gosti emisije su Nikolina Dojčinović, majka male Anđele i Anđela. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došla, Anđela. Sa nama je... Bolje vas našli. Hvala vam. Sa nama je i Jovan Petrović. On nam dolazi iz Dobo. Jedan zlatni dječak, odličan učenik. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Baš ti hvala u ime gledalaca što si nam jutros došao. Direktorka Fonda solidarnosti Jasminka Vučković će nam se pridružiti za koji trenutak. Mi ćemo ovdje već da počnemo sa razgovorom. Gospođo Dojčinović, jesmo li solidarni i dobri ljudi? Naravno da jesmo i ponosimo se time. Divno. Evo, ja vam nisam ni čestitala na ovu godinu i poželjela vam sve najbolje. Dakle, solidarni smo. Jesmo. I ne samo u toku novogodišnjih i božićnih praznika. Jesmo, i to je zaista pokazalo, evo, i Anđelinom primjeru i Jovanovom i u dosta djece je stvarno jedna predivna stvar, Fond solidarnosti. U svoj našoj životnoj bitci to je jako bitno da naša Republika ima tako nešto. Anđela je rođena sa cerebralnom paralizom. Kada i na koji način je počelo liječenje? Njeno liječenje je počelo po samom izlasku sa kliničkog centra. U klinici dr. Miroslav Zotović do godinu dana. Od godinu dana do 6 godina liječena je u Miroslav Zotović klinici i u Beogradu. Fondu solidarnosti smo se obratili sa njenih 6 godina. Dobili smo preporuke za operaciju selektivna dorzalna rizotomija koja se obavila u St. Louis u Americi. Tada smo im se obratili za pomoć. Aha, Fondu solidarnosti. I kako je izgledao taj i put do tamo i sve to? I evo sada kada se vratite godine unazad, kada se vratite na Anđelino tadašnje stanje i danas? Pa razlika je ogromna. Anđela je mnogo napredovala za godinu dana. Put bio je dosta lak, moram to da kažem. Dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Izvinite. Dosta je bio lak, nije uopšte bilo nešto komplikovano. Fond solidarnosti nas je dosta podržao, da nije bilo njih. Zaista mi ne bi imali priliku da odvedemo djevojčicu na tu vrstu operacije, zato što je operacija jako dosta koštala i stvarno... Jedno predivno iskustvo sa Fondom solidarnosti. Dobro. Gospođo Vučković, kad smo razgovarali pred kraj godine, rekli ste da su godina i za vas i za nas bila teška, ali i izuzetno plemenita. Da su najveća nagrada i satisfakcija djeca koja se vrate sa liječenja. Kako ste jutros? Divno, vidite. Vjerojatno zato i kasnim malo, jer sam u kući bila... Nova godina je nešto trebala njima neki dar, ali to ćemo napred poslije. Onda sam pokušavala naći nešto u kući i zato sam i zakasnila. Za Jocu sam izuzetno sretna jer Joco je išao u jednu bolnicu u Njemačkoj i oni su došli do jednog praga gdje dalje nisu mogli više ništa. I onda smo našli novog doktora, normalno. Našli smo novog doktora. I kako su i mama i tata rekli, Jocika se s njima, sa tim doktorom našao na dobroj liniji i sad idemo dalje sa operacijama i idemo ka cilju, a cilj je da nogica bude jednake dužine i da nas dvoje idemo u šetnju, je li tako? Da. Ma bravo. Malo čas sam pitala, gospođo Dojčinović, jesmo li solidarni i dobri ljudi? I to ne samo u ovim novogodišnjim i božićnim tokom tih praznika, već smo, kaže, solidarni uvijek. Ja mislim da jesmo. Ja sam bila ubjeđena da nismo dok nisam počela da radim ovo. A onda sam u stvari shvatila da smo jako solidarni. Ne samo u finansijskom smislu, ne samo u smislu onog izdvajanja od plata za novac uz pomoć kojeg se djeca liječe, već i zbog neke komunikacije koja se putem fonda ostvaruje između roditelja sa sličnim tegobama, koji imaju djecu sličnih tegoba. Negdje se nekad nešto pojavi neplanirano. Vi napravite neku akciju i uopšte ne znate kako će to izroditi, čime će to izroditi. Pa možda bi ocu to najbolje mogu ispričati koga je sreo u Bukvaleku i kako je bilo gore. Ma moram ja prvo, Jovana, da pitam kako je prošao na polugodištu, kakve su ocjene? Bila je 10 petica i 4 četvorke. Ma bravo, čestitam. Kako si proslavio Novu godinu? Je li bilo poklona, kolača? Bilo je i poklona i kolača. Proslavio sam u krugu porodice sa svojim najmilijima. Bilo nam je lepo i baš smo se zabavili. Ma jao, divno. Šteta što nema snijega. Lijepo je da ima malo snijega tokom zime. Šta ste rekli da on treba prvo da nam kaže? O tom druženju nekom, šta se desilo u Bukvaleku? Na izletu, da, prošle godine koji je bio. Svi drugari iz fonda došli su, bili smo u prirode. Bilo je baš onako da se odmorimo, da se izigramo. Meni taj dan stvarno bilo lijepo i baš sam poželio da se opet ostvari. Hoće li se ostvariti? Hoće. Hoće. Ja sam sad na ovoj donatorskoj večeri sjedla. Da, divno smo godinu završili. Da, sjedla sam za stolom sa premijerom i rekla sam, sjećate se vi kako je bilo divno u Bukvaleku, pa mi bi to ponovili. On je rekao, nema nikakvih problema. Tako da je novac obezbijeđen, sa djevojkama iz SKC-a smo dogovorili, to je socijalni komunikacioni centar koje su pripremile sve to, tako da ja vjerujem da ćemo ove godine imati možda bit ćemo rasterećeni, imati mnogo više vremena pred sobom, možda i više porodica pozvati. Nažalost, prošle godine Nikolina i Anđela su bile u Americi tada i nisu mogle biti, ali sam 100% sigurna će ove godine uživati s nama. Nadamo se. Na tom izletu je bilo divno to što su negdje djeca se prepoznala. I ja sam jednim uhom u jednom trenutku čula Jocu i Helenu koji imaju sličan problem. Njih dvoje su onako izdvojili, malo su nešto pričali, malo se igrali, a onda se jedno drugo pitali, je li tebi boli kad on tebi šarafi? I onda je ovo drugo odgovorilo, boli. Ja sam tad shvatila da oni to boli, neće da kažu mami i tati, da oni se prave hrabri i tako, a ipak kad ste s nekim ko prolazi isto što i vi, mnogo je lakše, mnogo je slobodnije i mnogo je otvorenije razgovarati o svojim problemima. Ja pretpostavljam da ste vi, evo kada ste pomenuli druženje u Bukvaleku, stekli nove prijatelje, što je zaista veliko bogatstvo. Jeste, to je od velikog značaja i sve naše bitke su mnogo lakše uz Fond solidarnosti. Uz doktorcu Jasminku, uz sve te prijatelje koji imaju slične probleme kao mi, bodre nas, svi smo tu isti i sve je mnogo lakše tada. Napakon skupih lijekova i omogućavanjem liječenja djecu u inostranstvu i podrška i roditeljima se ne završava samo tim, ali odlaskom. Ona se nastavlja i dalje. Voljela bih da vi to prokomentarišete. Da, druženje se nastavlja dalje. To je bila jedna divna priča od samog starta, od kako smo se obratili Fondu solidarnosti. Znači, ovom prilikom želim da se zahvalim Fondu solidarnosti, doktorci Jasmink, koja je uvijek tu za nas, ne samo u toku operacije. Evo, nama je prošlo godinu dana od operacije, dalje smo u kontaktu. Uvijek je brižna za nas sve roditelje, za dječicu. Djeca je jako vole. Druženje nam se nastavlja, upoznajemo nove drugare, iskustva dijelimo. To je negdje jako bitno. Dragocijeno, da. Dragocijeno iskustvo. Jedna prijateljstvo za cijeli život. Pa evo mi smo, posmatrajući, analizirajući najčešće indikacije i razloge zbog kojih se djeca obraćaju, odnosno roditelji obraćaju nama, zaista se pojavljuje jedan broj djeci koja se vode kao cerebralna paraliza, kao veliki problem. I tim putem mi smo nekako kroz neke druge operacije došli do doktora Dimitrija Popkova koji inače radi u Kurganu. Čovjek je Rus porijeklom i prije nekih godinu dana je dobio počasno državljanstvo države Srbije. I počeo je da radi u Srbiji operacije. Nama je to automatski olakšalo odlazak tamo. Uspjeli smo onda da budemo inicijatori da on dođe kod nas u Zotović, da porazgovara s našim stručnjacima i da negdje oni zajednički identifikuju one slučajeve koji bi išli na neku od terapija koje bi on predložio. Nebitno da li bi radio on ili bi radio neko drugi. Tako da vjerujem da će to pomoći jako mnogo Jer prilično je velik broj djece koja se vode kao cerebralna paraliza. Kada govorimo o toj daljnjoj, odnosno sistemskoj podršci roditeljima, jednako tako je bitna i obuka medicinskih radnika. Koliko smo odmakli u tom smislu? U stručnom smislu je uopšte informisanost. Da, u stručnom, ali i informisanosti. U stručnom smislu ja sam sigurna da većina ljudi sad već i na medicinskom fakultetu, a i vi svaki dan objavljujete kako veliki stručnjaci dolaze u klinički centar i pomažu našim kolegama da se obučavaju. Ali logično je ukoliko vi imate rijedak slučaj, rijetke situacije, da onda oni ne ulaze u te detalje jer moraju imati veći obuhvat da bi mogli da riješi što veći broj problema. Zato smo mi tu da one koji su rijeđi njima obezbijedimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Ono što je meni želje, što mi je cilj, što bi voljela u toku iduće godine, vrlo često se zadesim u društvu ljekara, pa čak i pedijatara, pa čak i na donatorskoj, koji nemaju pojma da fond postoji. Znači, a ja imam osjećaj da, znate, da na televiziji iskačem kao iz paštete svaki čas. Ne iskačete, ali jeste malo čudno da se i da i ne znaju. A mi smo se obraćali društvu doktora i komori doktora medicine. I negdje smo planirali da u toku ove godine pokušamo napraviti onako regionalne posjete, pa po bolnicama da okupimo pedijatre, da ih upoznamo šta je potrebno i na koji način, da bismo i ono malo još humanitarnih akcija što je ostalo pokušali da zatvorimo, iako ne mislim da ne postoji razlog da tamo negdje gdje neko želi nešto što ipak struka ne predlaže, jednostavno iza čega struka ne stoji, mi nismo ti koji možemo reći roditeljima ne to ni slučajno. Mi ih možemo upozoriti i naše je da ih upozorimo, ali... Samo da podsjetimo da prije 5 godina je fond osnovan. Od tada do danas odobreno ukupno 826 rješenja za 504 djece. Oko 20 miliona maraka izdvojeno. Da li sad u ovom trenutku neko dijete je na liječenju inostranstvu? Bogam, dosta ih je na liječenju. Nažalost, dešava nam se da su... U principu vi znate da je naša dječja hemato-onkologija prilično jaka i da se veliki broj djece liječi kod nas na dječjoj hemato-onkologiji. Ono što oni ne mogu iz bilo kojih razloga, a to mogu biti tehnički razlozi da nemaju nešto od aparature ili da ne mogu da obezbijede siguran i kontinuiran nabavku lijekova, oni šalju u Beograd, pogotovo što se u Beogradu radi transplantacija, uključuje se imunološka terapija. E pa kad ne može ni u Beogradu, to onda u principu ide vani. E sad znate, taj uski broj, taj mali broj koji se nekom čini da je mali, kad kažete 3, 4, 5, to djeluje jako malo. A meni to djeluje jako mnogo, zato što znam da iza njih stoji jedan broj djece koji se liječe od iste ili slične bolesti. I u Beogradu i u Banja Luci. Nikolina, Anđela ide u školu. Da, Anđela je prvačić. Prvačić je? Jeste. I kako izgleda njen odlazak u školu, boravak u školi, odnosno koliko tu imate, ajde tako kažem, podršku, odnosno je li postoje asistenti u nastavi, da li ste potrebni? Da, Anđela pohađa redovno školu, 1. razred, ja sam joj asistent. Vi ste asistent. Da. Ja sam joj asistent, ide sve stvarno predivno, drugari su je divno prihvatili, učiteljica isto također, tu sam ja za svu podršku koja je potrebna, drugari također, učiteljica. Sad za sad ide zaista sjajno i Anđela je jako srećna. Sad je srećna što malo odmara, ali je pomalo i tužna. Zato što nema drugara, nije u školi. Miškica kad je došla prvi put, nije mi mogla stajati na nogicama, je li tako? Bilo je ono uz pridržavanje, stajanje. A sada? Vama je to, pretpostavljam, najveća nagrada, gospođo Vučković. Nema većeg priznanja. Prošlo ljeto. Pa znači, ja sam se znojila prošlo ljeto u Bukvaleku gore od njega. On je trčao cijeli dan. Bio je ono motivator svim klincima da se igraju. Ali Jacka ima jednu ljubav veliku u igračkama. Hoćeš nam pričati o tome? Pričat ću, naravno. Hajde, reci nam, kakva je to ljubav, kakva je to igračka? Ljubav prema igračkama jesu Lego kockice. Ja u tome nađem neki svoj mir i nešto što mene opušta. i na što ne razmišljam, na operacije, na nogu, na sve te neke probleme. Mene to skroz otkači od svega toga. I meni to onda dobro dođe. A je ti bilo teško u tom periodu kada kažeš otkačite, nećeš da razmišljaš o tome? Pa... U tim procesima liječenja kada su rađene operacije, o čemu si razmišljao? Pa razmišljao sam o tome da sve bude kako treba, da se ne desi neki problem. Međutim, lekari su jako, jako dobri i znaju sve i nema nikad problema nikakvih i stvarno svaka im čast. Je li gospođa Jasminka dobra? Da. Jacka brže složi lego kockice od djece koja imaju sve prstiće na rukama. I jako, jako je vješt u tome. Šta voliš da sklapaš? Jesu to neki automobili, benzinske pumpe, zgrade? Pa da, automobili. Najviše automobila, da. Što bi želio da, čime da se baviš kada porasteš? Pa da budem dizajner toga, tog posla, da razmišljam i pravim nešto što bi se druga djeca mogla, na primjer, igrati. Nešto što bi njima, nešto u čemu bi oni našli svoj mir. To da je pomogne. Bravo, bravo. Imam plan. Dobro, sad bih ja malo da pričam sa vama o planovima za ovu godinu, osim svakako slanja djece i tih procedura, ali evo kada smo već pomenuli i druženje koje je bilo, kakvi su planovi što se fonda tiče i aktivnosti? To druženje i taj izlet je u stvari nastao zahvaljujući Jovinoj ideji. Mi smo bili kod premijera Viškovića, kod predsjednika vlade na prijemu i s nama su bili još dva sjajna momka. Jedan koji je operisao srce, koji ima najveću želju da igra u Crvenoj zvijezdi i drugi koji ima... ortopedsku neurološka bolest spinu bifidu koju je operisao, vezan je za invalidska kolica i u tom trenutku je rekao da mu je želja da igra za reprezentaciju. On danas igra za reprezentaciju. Da. Košarku za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, jer nije mogao, zvali su ga i u Srbiji, ali tu nešto zbog nekih tehničkih razloga to nije moglo. I u tom tako razgovoru premijer se okrenuo i on si pitao ga šta bi ti želio? I oca je rekao, ja bih želio da upoznam ostale drugari koji su se liječili preko fonda. I onda mu je on rekao, tvoje da ti to organizuješ, ja ću sve ostalo. I onda smo mi čekali taj dan, znači da bude. I Branka, to je bio zaista poseban dan. Zaista jedan dan koji, znate, ono, kad pomislite radite 30 godina i ako govorimo o svom radnom stažu, to je najljepši dan u mom životu. Pun djece i radosti i sreće. Među njima je bilo dječice koja su spavala na spužvama na livadi, u šumarku, na respiratoru prikopčani, pokriveni dekicama. Djece koja su se ljuljala u... On nije dao da mu neko pomogne da uđe u one ljuljaške između drveća. I to neko druženje između njih, ali i između roditelja koji su sa istim problemom davali savjete jedni drugima. Tako da je to definitivno nešto što ćemo mi uraditi iduće godine ponovo. Odnosno ove godine uraditi ponovo. Mnogo ideja imamo, mnogo stvari koje mislim da društvena zajednica može da se uključi, da na neki način olakša život roditeljima. Jer bez obzira što mi plaćamo liječenje, što plaćamo putne troškove, ukoliko oni ostaju duži vremenski period, kao što je bilo sa Anđelom i Nikolinom, plaćamo i troškove smještaja. Ti roditelji imaju još brdo drugih troškova. To su troškovi od ishrane. Uzmite da im treba internet, treba im telefon, treba se nekom javiti. Mislim... A puno je, znači, podrške u okolini ljudi koji mogu da se uključe. Tako da ja negdje se nadam da ćemo mi uspjeti organizaciono da se posložimo u fondu, jer nam je prilično komplikovana organizaciona struktura. Malo ljudi imam koji trenutno rade za nas. jako puno zahtjeva i puno ovih operativnih stvari, ali nadam se da ću se moći posložiti i pronaći načina da iskomuniciram s nekim ljudima koje sam identifikovala i mislim da će nam biti od pomoći. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Posebno hvala Jovanu i Anđeli što su nam uljepšali emisiju. Hvala vama na pozivu. Jovane, da kažemo ti si iz Doboja, sad se vraćaš kući u Doboj ili ćeš se vratiti kod premijera Viškovića pa da se dogovori taj termin izleta? Već mogu vrijeme na to, idemo mi sad na ćevape. Dobro, dobro, uživajte u doručku. Hvala vam mnogo pa da se vidimo još koji put ovde u studiju. Može, naravno, hvala vam na pozivu. Ti da nam gostuješ kao dizajner jednog dana. U redu, u redu. Doduše, ja tad više ću biti, bit ću u penziji, ali će biti neko drugi. Možemo mi dizajnerske stvari nositi. Ko zna kojim će se on dizajnom? Da, da, ima i to. Hvala vam mnogo, hvala vam mnogo. Uljepšali ste mi jutro.